postaja Šubićeva. Podsjećamo, karta je valjana tek nakon registracije na zato predviđenom uređaju. Telefon. Ne? Ne. Mobil ma... Ja to je pravi malo. Zovem te ljudi telefon ti nema. Kako je to ne radi? Šubićeva. Podsjećamo, karta je valjana tek nakon registracije na zato predviđenom uređaju. Sljedeća je postaja Trg žrtava fašizma. Neregistrirana ili neponištena karta smatra se neispravnom. Žrtava fašizma. Neregistrirana ili neponištena karta smatra se neispravnom. Ali gradonačelnik je rekao da će odmah novi. Da mogu sredstvo sve. Odmah novi. Sljedeća je postaja Sheraton.
glavni kolodvor. Ako kartu kupujete kod vozača, ljubazno molimo pripremite ciljan novac. Sljedeća je postaja Zrinjevac. Dinjevac. Sljedeća je postaja Trg bana Josipa Jelačića. Zbog vaše sigurnosti, tijekom i nakon signala na vratima nije dozvoljen ulazak ili izlazak putnika iz vozila. Bana Josipa Jelačića. Zbog vaše sigurnosti.